Nakon što su savladali konobarske vještine, mladi iz Down sindrom centra posvetili su se glumi. Pripremajući predstavu, Mali princ pokušat će srušiti sve predrasude koje postoje o njima i njihovim sposobnostima. Volim da radim, radim ovdje grad na ruka, volim da konobarišem, volim da glumim Mali princ. Volim predstavu. Radim kao konobar, radim u Tesliću, radim u Banja Vrlosići i sve radim se još živa. Što ti je draže, da li raditi kao konobar ili ipak glumiti? Dvoje, isto. Volim sve isto raditi. Predstavu će premijerno izvesti u Banja Luci početkom septembra u Jevrejskom kulturnom centru. Nakon toga predstavit će se i na Međunarodnom inkluzivnom festivalu u Zaječaru. To osoba sa Down sindrom je prije svega čovjek i prema njoj se trebamo tako i ponašati. Ima različitih deficita, a mentalnih deficita, što je nažalost ta stigmatizacija učinila svoje da se te osobe sa mentalnim zastojem nađu na margini društva, a ovim načinom i evo ovim predstavama dižemo svijest ljudi i mijenjamo svijest ljudi na bolje. Vrijednu ekipu za samu predstavu priprema glumica Aleksandra Spasojević, koja je bez puno razmišljanja prihvatila ovaj zadatak. Naša ideja da pokažemo ljudima, to jest da srušimo neke predrasude koje danas vladaju prije svega prema osobama koje imaju Downov sindrom, a isto tako prema mnogim nekim drugima, što oni sve mogu, to jest ne mogu. Ja volim da radim sa mladim ljudima i radim već 10 godina, znači postoji škola glume u dječjem pozorištu gdje radim, tako da je ovo samo da kažem još jedan nastavak mog rada. Osim što će se u Zaječaru predstaviti pomenutom predstavom, ostalim učesnicima festivala prezentovaće i rehabilitacijski program u koji je pokrenut prošle godine. Isto tako pokazat će i svoje konobarske vještine sa namjerom da dokažu javnosti da su i oni ravnopravni članovi društva koji uz malo više truda mogu postići sve što zamisle.